Na ovom mjestu u Zetskom selu Srpska prvu vatru gasili su mještani. Prije nego su se začule sirene vatrogasnih vozila, požar se proširio i zaprijetio brdu. To je naljutilo Zećane koji smatraju da je reakcija službe zaštite i spašavanja mogla biti efikasnija. Samo izvolite. Izvolite, snimite gospodina, poslije njega ću ja da kažem. A sad ideš, a? Na terenu je 6 vozila i 18 vatrogasaca. Požar je nastao u 13 časova i 9 minuta i odmah po dojavi mi smo došli na lice mjesta. Kad smo mi došli, mještani koji su već počeli da gase taj požar, da je bilo jedno vozilo, zatekli smo jedno, u stvari nismo ga zatekli, nego smo ga čekali nekih 15 minuta. Da je bilo još jedno vozilo, do ovoga ne bi došlo. Mještani objašnjavaju da samo jedno vatrogasno vozilo nije uspjelo da zaustavi širenje vatre na brdo, nakon čega je stiglo pojačanje. Intervenisalo je samo jedno vozilo službe zaštite i spašavanja i čiji je prioritetni zadatak bio da spriječi širenje požara na brdo, dok su mi u međuvremenu sve ove objekte, kao što vidite, mi mještani odbranili. A pošto ovdje je očito kod nas lakše liječiti nego spriječiti, sad imamo i helikoptere, imali smo prije 10 minuta i intervenciju aviona i plus 5 vozila, dodatnih 5 vozila službe zaštite i spašavanja. A sve to moglo se spriječiti, poručuju iz službe zaštite i spašavanja da su mještani poslušali upozorenja i na vrijeme očistili rastinje iznad objekata. Komandir Blečić dodaje da su imali velike poteškoće da spriječe širenje vatre na kuće. Kao što smo već par mjeseci govorili i upozoravali, da se to mora ukloniti svaka goriva materija, da ne bi taj požar sa otvorenog prostora prešao na same objekte. Imali smo dosta poteškoća da odbranimo ove kuće. Srećom i velikom požrtvovanošću naših vatrogasaca uspjeli smo da odbranimo svaki od ovih objekata. Sada kada je ovaj pojas završen, kada smo odbili ovaj dio od samih kuća, idemo ka samom vrhu brda. Dio odgovornosti prihvataju mještani. Ne održavaju. Neće da pokošili vode, ostane sijeno. Mi kad bi počeli da čistimo to oko brda, onda bi došla neka, vjerojatno neka inspekcija da nam piše prijeve, jer smo mi ušli u zoni možda nekih zabranjenog pojasa gdje je zabranjeno se kida drveće. Nakon što je naša ekipa otišla sa terena, mještani su ostali na licu mjesta, a rasprava se nastavila. Jednog od mještana, ali i novinara televizije Crne Gore, Marka Terzića, policija je legitimisala nakon što je, kako nam je kazao, snimio izbušeno vatrogasno crijevo i nastavio da negoduje zbog, kako smatra, zakašnjele reakcije službe zaštite i spašavanja glavnog grada.